Hvala lijepa Nikola. Evo, lijep pozdrav svima. Ovako jedna festivalska čestitona. Čestitam kao filozof u čarapama i s cigarom. Dakle, tema mojeg današnjeg izlaganja je da svi budu jedno, sabornost, jedinstvo pod mirom cjelovita mišljenja u Nikolaja Berdjajeva i Kjara Lubik. Ovo, dakle, Nikolaj Berdjajev, a ovo je Kjara Lubik, za one koji ne znaju kako oni izgledaju. Dakle, ukratko o njima, to ono što moram reći, da znate o čem pričam. Dakle, Berdjajev je rođen 1804. u Kijevu, a umre 1948. u Parizu. Ovo je još jedna njegova slika. Berdjajev je rođen u Carskoj Rusiji i pripadnik je ruskog plemstva i nikada nije imao filozofsko formalno obrazovanje, ali je kao pripadnik ruskog plemstva završio vojnu školu i počeo se baviti, upisao fakultet prava koji nikada nije završio. Nakon toga stupa u struju marksizma, postaje aktivnim marksistom, proučava Marksa, provodi revolucionarno djelovanje u Rusiji. Ovo mi se sad izmaknulo, ne znam zašto, bilo je dobro kod mene doma, ispričavam se. Dakle, doživljava rusku revoluciju, biva dakle, prognan i u Sibir za vrijeme revolucije. Po povratku iz Sibira proživljava jedno razdoblje ruske renesanse, dakle buđenja ruske kulture. On je jedan od pripadnika, to je znači, kulturne struje, Ustovoljeva je uz ostalu dakle, rusku elitu koja se razvijala između dva svjetska rata. Proživljava prvi i drugi svjetski rat i doživljava to drugo izgnanstvo. On odlazi na brodu filozofa iz Rusije, dakle sistem komunistički ga izgnaje u Europu i više se nikada ne vraća u Rusiju jer dobiva prijetnju smrćom da ako se vrati da će ga odmah na granici streljati. I osniva duhovnu akademiju. Sad zašto ovo tu nije? Moj Bože. Ok. I ovo dole zadnje piše poslijeratno razdoblje. Mislim, meni je bilo doma ovo dobro, ispričavam se na ovome. Sve o svemu, Berdjajev ima život između izgnanstava, između nekakvih patnji, između poteškoća. Proživljava, dakle, to razdoblje i egzila i nekakvoga doba u kojem je biva izbačen iz svoje domovine. Pokušava se, dakle, baviti pitanjima duha i on za sebe postaje filozofom, mada formalno nikada nije dobio, dakle, priznanje da je filozof, ali mu je pred kraj života Cambridge dao počasni doktorat iz teologije. Kjara Lubik, s druge strane, je rođena u Trentu 1920. i umrla je u Rimu 2008. Ona isto nema filozofsko obrazovanje, ali se bavila, dakle, filozofo-teološkim temama. Za razliku od Berdjajeva koji je dobio doktorat iz teologije s kojim nije bio zadovoljan i uvijek imao prigovora Cambridgeovcima što su mu dali doktorat iz teologije, on je uvijek bio filozof za sebe. Kjara Lubik je dobila doktorat iz filozofije na jednom od sveučilišta i ona je uvijek htjela biti filozofkinja, ali se za života bavila uvijek teologijom. Tako da jedna osoba koja je htjela biti filozof bila doktorat iz teologije, a druga osoba koja je uvijek htjela biti filozof dobiva doktorat iz filozofije, ali se bavi teologijom cijeli svoj život. Ona isto proživljava kao i Berdjajev razdoblje nacizma, fašizma, koje urođava kršćanskim egzistencijalizmom, kao i kod Berdjajeva postoje to razdoblje gdje je on prekinuo sa marksizmom, dakle prekinuo je s tim totalitarnim strujama i jednostavno je pokrenuo svoj život na kršćanski egzistencijalizam, na promišljanje o Bogu i o čovjeku. Doživljava drugi svjetski rat, Berdjajev doživljava jedan i drugi. Kod nje se događa renesansa Božje riječi. Sad mislim, slika mi tu kvari pogled, ali Berdjajev osniva duhovnu akademiju, dakle on se bavi pitanjima duha kroz ta dva svjetska rata, bavi se pitanjem čovjeka kroz sisteme koji su u kolapsu. Dakle, on kroz rusku revoluciju, kroz marksizam, kroz prvi svjetski rat, kroz drugi svjetski rat doživljava jednu nestalnost svoje epohe i traži nekakvo utočište u vječnosti, da je mu se vječnost postavila kao stalna stvarnost u nestalnom vremenu.
a Chiara Lubich nalazi utjehu u renesansi Božje riječi, dakle u promišljanju riječi Božje koja se mora čitati svakodnevno da bi se iz nje iznalazile zajednice, dakle nekakav na kraju pokret jedinstva temeljen na renesansi Božje riječi, dakle to je ta ideja jedinstva. Iz toga nastaje pokret fokulara koji dolazi od talijanskoga fuoco, odnosno vatre, i temelji se njezinom iskustvu da je ona u proučavanju Božje riječi svojim kolegicama za vrijeme bombardiranja Trenta u biti bila okupljena oko vatre i da su čitali evanđelje i da je od toga su iskusili jedan pakt jedinstva, dakle nekakvu povezanost sa višom silom, sa Bogom, sa osobom Duha Svetoga koja im je dala ideju da bi se mogle formirati organizaciju tako jednih vatrenih pojedinki koje bi na kraju preplavale cijeli svijet, šta zapravo jesu. Ideja duhovnog zajedništva, pokret nakon što ga je ona osnovala svojih 30 godina, Vatikan njoj uzima pokret i prepuštuje ga dakle Božjem djelovanju i ona kao osnivačica pokreta prestaje biti osnivačica dok se pokret nije formirao u crkvenom smislu. Da bi crkva ustanovila da to je djelo Božje, zbog toga je ta ideja zajedništva ostala u fokularinima, jer kad je pokret narasao na dovoljno velikoj razini, ona je opet postala osnivačica pokreta, dakle glavna odgovorna do svoje smrti. Ideja pokreta fokulara još uvijek ostaje to duhovno zajedništvo bez obzira na vjeru, boju kože, kulturu i ostale dakle, stvari koje čovjeka odvaja jednog od drugog. I njezino djelovanje u poslijeratnom razdoblju, dakle po Drugom svjetskom ratu Berdjajev i Chiara djeluju u smislu da pokušavaju organizirati jedno novo viđenje svijeta, jedno novo duhovno buđenje civilizacije koja je nastala u ruševinama Europe nakon rata. Misli vodilje kojima se vodio, zbog čega je tema tako velika i opsežna i zbog čega se uspoređuje dakle, ta dva mišljenja je Keith Gilbert Chesterton kao cjelovit mislilac, odnosno sama tema dakle, ovoga skupa, cjelovito mišljenje, dakle da li se može pristupiti čovjeku na cjeloviti način, i tu Chesterton dolazi kao savršen primjer jer se on bavio biti svime i svačime. On se bavio čovjekom prvenstveno, ali i filozofijom common sense-a, dakle kako te filozofske teme pružiti običnom čovjeku, dakle kako misliti cjelovitoga čovjeka i kako pristupiti čovjeku totalno, znači sa jedne perspektive koja obuhvaća njegovu cjelovitost, dakle duševno, tjelesno, intelektualno i tako dalje. Dakle, radi se o tome, znači šta je to cjelovito mišljenje i znači kako misliti cjelovito. I mene zanima u ovom kontekstu sabornosti jedinstva, dakle princip sabornosti i ideja jedinstva kao temelj cjelovitoga pristupa čovjeku. Dakle, princip sabornosti koji se događa kod Berdjajeva koji je u kontekstu ruske ideje i ideja jedinstva koja se rađa kod Chiare Lubich i njihove poveznice, dakle gdje se dodiruje ideja, princip sabornosti i ideja jedinstva i kako te dvije ideje zapravo, kad ih gledamo skupa spojene, govore o tome da se treba čovjeku pristupati na cjeloviti način, u smislu u kojem se prije nabijače stavlja dakle duhovne akademije, pitanja duha, pitanja zajednica, pitanja jedinstva, pitanja pristupa čovjeku na pojedinačni način kao čovjeku koji premošćuje sve razlike, dakle vjerske, kulturalne i bilo kakve druge dakle, razlike koje nas sprečavaju da bi se zapravo našli kao ljudi. Biblijski temelji te ideje su velikosvećenička molitva za jedinstvo, koja kaže da svi budu jedno, dakle Isus moli velikosvećeničku molitvu, ona je poduža i na kraju te svećeničke molitve on moli Oca za savršeno jedinstvo, dakle da svi budu jedno kao što su on i Otac jedno, i to je ideja od koje Chiara Lubich polazi, iz koje je zapravo nastao i pokret fokulara, ali i ta ideja jedinstva, dakle cjeloviti pristup čovjeka koji se oslikava ovom Da Vincijevom ovom čovjeku u krugu, gdje je zapravo
jedini način kako misli o čovjeku je na način da ga se gleda jedinstveno, dakle cjelovito, saborno, da je on prvo, dakle, cjelina za sebe, mikro i makrokozmos, i da taj mikro i makrokozmos ulazi u interakciju sa drugim zajednicama. Dakle, da je čovjek nekakva vrsta kruga za sebe koje djeluje sa drugim krugovima i tako nastaje vrijeme i tako se zapravo stvara cijeli svijet od pojedinaca koji zapravo nisu kolektivni, nego su više saborni, dakle više su kolektivistički. Još jedna usporedba da vidite čemu se radi. Dakle, knjige ili teme Nikolaja Berdjajeva, jer Kjara Lubich i Nikolaj Berdjajev pišu gotovo slično. Dakle, oni, mislim, mada je razlika u godinama i mada je razlika u razmišljanjima, teme koje se kod njih javljaju su, dakle, za Berdjajeva sudbina čovjeka. To su ujedno i naslovi knjiga, sve što tu piše. Znači, sve knjige koje je Berdjajev pisao, on ih je nazivao vrlo općenito. I po svakom naslovu možete već odmah vidjeti koja je tema tih knjiga. Dakle, sudbina čovjeka u suvremenom svijetu, sudbina čovjeka, smisao povijesti, smisao stvaralaštva, filozofija nejednakosti, ja i svijet objekata, duh i sloboda, duh i realnost, ropstvo i sloboda, istina i otkrivenje, carstvo Cezara, carstvo duha, božansko i ljudsko i subspecia tenitatis kao kruna pod kojoj Berdjajev vidi čovjeka kao onoga koji bi trebao živjeti pod svjetlom vječnosti. Kako sam prije spomenuo, to je ta njegova nekakva vizija da vječnost zapravo se postavlja kao nešto što je stvarno realno u odnosu na svijet koji je stalno u promjeni, kojemu se sve mijenja, u kojem se propada. Kod Kjare Lubich slične teme, dakle da svi budu jedno, onda znači da svi budu jedno pokret vokulara, jedinstvo, čovjekov da Bogu, Euharistija, tema zapravo koja se povlači kod Berdjajeva, zajedništvo ljudi, ljudi u služenju svima, da i ne, Bog i ljubav, Duh Sveti, crkva, Isus među nama, Isus i srce njegove poruke, Isus napušteni, živući dijalog, nebo i zemlja i novi put, duhovnost jedinstva. Sad kad ovako imate te sve slike, vidite da su sve te teme nekako isprepletene, da se radi o ljudima koji su mislili na jedan cjeloviti način, da su bili jako svjesni problema svojeg vremena i da su pokušavali uspostaviti novi svijet, dakle ovaj novi put i carstvo duha i carstvo Cezara, dakle kakav je novi put u carstvu duha i carstvu Cezara u tom svijetu koji je nastao poslije rata, u novom svijetu koji je izgubio svoj smjer i koji ide prema ovoj Europi danas. Gotovo oba autora, i Berdjajev i Kjara, pišu proročki. Dakle, pišu na način te proročke teologije, pišu na način ekonomije zajedništva, pišu na način komunitarnosti i žele vidjeti novi svijet koji niko od njih nije doživio. Kjara je tek doživljavala taj novi svijet, dakle ona je umrla 2008. I njezino djelo se još uvijek nastavlja, ali to je, da bi se to ostvarilo, ta njezina vizija svijeta, potrebno je baš to u Asiziju ići raditi na ekonomiji zajedništva, ostvarati komunitarnost među ljudi i jednostavno nekako čekati da se sve te teme koje su ovdje pobrojane ostvare u svijetu danas. Imamo još do toga dugi put i jako puno rada treba na tome da dođemo do tih ideja što su oni začeli u razdoblju poslije rata. Princip sabornosti, evo ovo je slika Star Treka koja me baš na to podsjeća, dakle kao što Kjara Lubich bila u bunkeru u Trentu, okupljena oko vatre proučavala Božju riječ, tako i ovi u Star Treku ovdje sjede oko vatre i razmišljaju o zvijezdama. Dakle, samo je nebo granica u biti i jedino što čovjek može je dakle, okupiti se nekako oko vatre i promišljati zajedno o toj beskrajnom svemiru, dakle beskrajnoj granici, Bogu, savršenom biću. Princip sabornosti, kao što vidimo prema Berdjajevu, se odnosi na crkvu, dakle, mislim, kod nas je ona prevediva na naš jezik, Hrvati jako dobro razumiju, dakle, ona nije, sabornost za nas nije nekakva vrsta jedinstvenosti, nije dakle samo običan skup, nego je to već odnos sa ljudima, dakle nekakav zbor pojedinaca gdje se mi stvarno poznajemo licem u lice,
da nismo samo na simpoziju, nego da smo stvarno jedna živa zajednica, da uvijek imamo pitanja i da se možemo uvijek sastati oko te vatre, da budemo taj foko, ta mala vatra iz koje nastaju dakle velike buktinje i da ja koji tu predajem vama zapravo u glavi stvorim ideje koje vi opet možete prenijeti dalje i da imamo nekakvu vrstu zajedništva koje ostaje među nama. Ideja toga svega dolazi da malo podrži tekst, ali smisao toga teksta je da zapravo Brđajevo viđenje crkve se može prenijeti na ideju sabornosti. Dakle, crkva je nekakva zajednica Duha Svetoga, dakle ona ima svoju formalnu strukturu, ali prvenstveno je ona zajednica svih ljudi koji čine crkvu. Dakle, kad govorimo o crkvi, govorimo o svim pojedincima koji crkvu čine, kao što govorimo o pojedincima koji čine malu zajednicu. Tako da ta nekakva crkva koja donosi zakone, regule i propise mora uvijek voditi računa da je ona živi organizam, kako tu kaže, i da u njoj djeluju dakle, žive osobe koje Duh Sveti vodi, a Duh Sveti je sam osoba i jedino se dakle sabornost ili ti ideja shvaćanja ostvaruje po Duhu Svetom, Duh Sveti daje govor. Dakle, mi imamo jezik kojim prenosimo simbole i znamo šta želimo reći, ali Duh Sveti jest govor, dakle po sebi bez medija o kojem govorimo ne možemo uopće shvatiti, tako da mislim riječi koje mi govorimo skoro ništa ne znače, svaka riječ je neki simbol na papiru i taj svaki simbol nešto znači. Sad, ako vi nemate shvaćanje koje ja imam, ako se ne razumijemo međusobno, ako ne promislimo zajedno, onda nam riječi malo znači, uvijek se možemo svađati, ali jako se teško razumijemo zapravo na jednoj potpunoj razini. Tako da ta crkvena ideja sabornosti, znači ideja crkvenosti prolazi u ideju sabornosti, dakle jednog principa koji je iznad jedinstva. Principi glavne ideje sabornosti su da je ona princip koji je iznad ideje jedinstva, dakle da je u smislu sabornost veća od samo biti negdje nekako sobi, biti za jedan cilj. I da u biti se pristupa čovjeku na cjelovit način, da je čovjekova stvarnost usmjerena na zajedničarenje, na crkvenost, da je čovjekova zajedništvo misli crkvena euharistijska stvarnost, zato sam rekao da je Klara Lubih napisala Euharistiju i da je to bitno zbog toga što je znači Euharistija uvijek shvaćena kao nekako zajedništvo, kao komunitarnost. I da ne postoji separacija među sudbina svijeta, dakle da je sudbina svijeta ovoga svijeta i svijeta Boga, dakle Božjeg svijeta je zapravo ista sudbina i da se čovjek kao zajedničarenje ostvaruje organski po Duhu Svetom i ljubavi. I opet dolazim do toga da je ta crkva ta koja je zapravo prožena tom duhovnom stvarnošću i da znači se radi o spasenju sviju, dakle da smo svi pozvani na svetost i da je nemoguće odvojiti jednog pojedinca od čitave zajednice i da ako se govorimo o nekakvoj komunitarnosti, zajedničarenju, svi jedna vjeran za sve. Zapravo dolazimo do toga kao tri mušketira da moramo uvijek biti, znači svi smo u jednoj istoj situaciji i da zapravo da je zapravo spasenje svijeta i vremena univerzalno, da se samo kraj svijeta može doći po čovjeku uz Božju suradnju. Tu je sad dobar prikaz toga, dakle ovo je pravednost, a ovo je nekakva pravo na raspodjela, dakle ako svima damo jednako, onda u biti nikako nismo na istoj razini, a ako svima pokušavamo dati ono što im treba dati, onda zapravo svi sudjelujemo i svi zapravo smo nekako u zajednici. Ideja jedinstva kod Klare Lubik se temelji na najvećoj zapovjedi Isusovoj, dakle samo je jedan Bog i samo njega ljubi svojim srcem, svojom dušom svojom, pametju svojom i snagom svojom i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Temeljne ideje njezina jedinstva su dakle da je Bog ljubav, izvor jedinstva, da postoje u svakom čovjeku iskre bujice koje postoje u poplave i koje postoje dakle buktinje i da znači što se više približavamo Bogu, da se više približavamo međusobno, da se treba ljubiti i biti ljubljen, da se treba širati živa riječ uvijek u zajednici, da ta živa riječ, dakle Božji zakon postaje centar zajedništva, da je ključ jedinstva Isus napušteni, da je ključ jedinstva isto Isus među nama, dakle da se svakog čovjeka promatra
kao Isusa napuštenoga i onoga kojemu treba pomoć, kako smo čuli i ovo isto, dakle od Don Boska, da treba biti tamo da jednostavno da djeca znaju da mi njih volimo, a ne samo da mi njih volimo stalno, nego jednostavno da dođu djeca nama kad 5 minuta, dobro, znam, malo sam premašio, hvala ti Nikola. Evo tu vidite dalje, da ne duljim. Sredstva jedinstva, prema njoj brat, riječ, znači pokore, zavjet službe jedinstva, zajednička molitva među nama, i gariti unutarnji vanjski dvorac. Ona naglašava vanjski dvorac, dakle nekakvu, kao što je Tereza Malagisa gradila unutarnji dvorac, uvijek u klauzuri, koja je odlučila graditi vanjski dvorac prema svijetu, dakle nekakav utvrdu u kojoj će se osjećati sigurno u zajedništvu s drugim ljudima. No u smjeni duhovnosti, dakle ovaj Ivan Pavao II, koji govori da je potrebno promišljati i dakle, vrednovati ideje koje se nastaju u posljednjem stoljeću. Dakle, to su ideje Nikolaja Brđajeva i Kare Lubih, to su ideje Ivanovske crkve, pokret jedinstva, revolucija generacija, bogočovještvo, sabornost kao stil života, kolektivizam koji nije jednak komunitarizmu. Ovo je zanimljiva tema zato što nisam stavio citat jer je predugačak, ali Brđajev naziva kolektivizam idejom kolektivne iluzije, jednog svijeta koji je fiktivan, dok je komunitarizam ideja u kojoj ljudi zajedničare, dakle kupaju se oko iste ideje i nastavljaju u istom cilju. Za njega je uvijek sve što je god kolektivno ideja, ajmo reći, biblijske zvijeri koja uništava svaki individualizam. On je jako bio protiv kolektivizma, protiv marksizma. Na kraju krajeva s njima je on i raskrstio i on je marksizam znao u dušu, pa onda za njega ideja komunitarizma i zajedništva je bila kao kontra i stvarno što i stvarno je, jer sve što je god kolektivno to je sve iluzorno i što god se masovno, čovjek se uvijek u masi izgubi. Znači sve je to svima, dakle idemo na posvećenje službi općega posvećenja. I na kraju krajeva šta me zanima, dakle cjelovito mišljenje, da je čovjek kao biće duha, duše i tijela, da je potreban na temelju Brđajeva i Kare Lubih, dakle na temelju principa sabornosti i jedinstva, načiniti cjeloviti odgoj i obrazovanje podijeljen po generacijama, šta se u Kare Lubih jako dobro vidi u njezinoj knjizi Gen revolucija, gdje ona kaže da svakoj razini čovjeka, dakle od malih nogu, pa u srednjoškolskoj dobi, pa fakultetu, pa onda generacija 50+, se pristupa kao Isusu napuštenome. Dakle, da se njega gleda individualno i da zapravo svi, bez obzira na broj godina, sudjelujemo već od malih nogu, da ne gledamo dijete kao dijete, nego da dijete gledamo već u sveku čovjeka. Dakle, da već u malome se već vidi taj začetak Božje ideje, dakle, cjelovitosti njegova postojanja. Čovjekovo da Bogu, čovjek koji se posvećuje Bogu da bi služio ljudima, dakle, ideja bogočovještva, individualno posvećenje koje služi na korist čitavoj zajednici, svetost sviju i stvarati svijet komunitarnih zajednica. Evo, stavio sam sliku Isusove posljednje večere. Dakle, stvarati svijet komunitarnih zajednica ljudi, dakle, bratstvo, jezika, razumijevanja, misli, odnosa, kultura različitosti, vjera, dakle, ekumenizam. Hvala na pažnji. Jesam pretjerao?